U ovom praktičnom primjeru pokazat ćemo vam kako personalizirati način vožnje Perso na izborniku Multisense. U osobnom načinu vožnje Perso možete personalizirati sve parametre. Pritisnite način vožnje Perso. U kontekstualnom izborniku imate pristup postavkama aktivnog načina. Važno! Na ovoj stranici možete imati pristup informacijama koje se ne mogu vidjeti u panoramskom kretanju.